Želimo svugdje u tablici gdje nam piše malerija da nam piše farbanje. I sada da mi ne moramo ići od čelije do čelije, to radimo na način da ili idemo na kartici Home, imamo ikonu Find and Select i u padajućem izborniku imate opciju Replace. Kliknemo na Replace gdje nam se otvara dijaloški prozor Find and Replace. Imamo prvu opciju find what što tražimo. Tražimo svugdje gdje nam piše malerija. A druga opcija nam je replace with sa čime želimo zamijeniti tu riječ. Želimo zamijeniti sa farbanje. Pa dole ćemo napisati farbanje. I sad imate ovdje replace da vam korak po korak jedno po jedno mijenja. A imamo ovdje prvu opciju replace all kliknemo replace all i sada je on javio da je tri komada pronašao i zamijenio. Stisnemo ok i stisnemo close. I sada svugdje gdje nam je bilo e, e, maleraj sad nam piše farbanje. Isto tako imamo recimo svugdje gdje nam piše imamo recimo kruška umjesto kruške želimo da nam piše voće Kratica, a da nam se otvori dijaloški prozor find and replace nam je ctrl-h. Znači ctrl -H, tu će vam uvijek ostati od onoga zadnjega šta ste išli izmjenjivati. I sad find what, rekli smo, želimo gdje nam piše kruška, pa upišemo kruška. Replace with, želimo da nam se zamijeni sa voće, pišemo voće. I opet ćemo staviti replace all da nam zamijeni sve riječi unutar samoga dokumenta. Stisnemo replace all i evo ga dva komada je zamijenio. Isto tako možete samo si ograničiti na način da označite samo koje stupce i onda će samo unutar toga raspona Excel promijeniti nekakve određene riječi koje mu vi zadate.